Pozdrav! Dobrodošli u LPC for Business, online edukaciju pod nazivom Poduzetništvo. Ova edukacija je rezultat dugogodišnjeg rada s poduzetnicima i uključuje sve potrebne vještine i konkretne alate koji će vama i vašoj kompaniji donijeti ubrzanje i napredak. Osim inovativnosti, razumnog preuzimanja rizika, odgovornosti, samouvjerenosti i upornog rada, svakom poduzetniku potrebna su i znanja i vještine iz područja vodstva, isto tako i postavljanja ciljeva, komunikacijskih vještina, kao i emocionalne inteligencije. Zato edukacija Poduzetništvo sadrži 10 ključnih online lekcija. Za početak, vodstvo moja uloga, Objectives and Key Results, formula za uspjeh. Slijedi lekcija delegiranje, zatim uspješan sastanak, nezaobilazne komunikacijske vještine, povratna informacija, upute za emocionalno inteligentno vodstvo, Tuckmanov model za razvoj tima, kako motivirati svoj tim, te na kraju je kreativna lekcija 6 boja za paralelno razmišljanje. Pristupite ovom online planu iz udobnosti vlastitog doma i ureda. Odredite si vrijeme i dinamiku učenja. Primjenjujte naučeno u svakodnevnom radu i primjećujte pozitivnu promjenu. Online edukacija Poduzetništvo dostupna je 12 mjeseci od pokretanja licence, a nakon uspješno sladane lekcije dobivate certifikat o završenoj edukaciji LPC for Business Poduzetništvo. Uz vas smo na putu do uspjeha. Samo jedan klik i krećete. Uživajte u učenju i razvoju.